1862. godine sagrađena prva učiteljska škola u Republici Hrvatskoj. Povijest učiteljstva počinje na ovom ovdje mjestu. Ta škola je imala i svoj knjižnični fond, knjižničnu građu, koja je izgradnjom nove učiteljske škole, odnosno Pedagoške akademije, današnjeg Učiteljskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, preselila se i knjižnica na novu lokaciju. Najveća šteta zatečena u knjižnici je na fondu stare i rijetke građe. Budući da je počelo već prokišnjavati u prostor, potrebno je hitno evakuirati fond, zaštititi ga od daljnjih oštećenja i preseliti u siguran prostor. Knjižna građa iz zgrade Učiteljskog fakulteta Odsjeka u Petrinji evakuirat će se na dvije lokacije. Jedna je u Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu gdje selimo staru i rijetku građu. Naš pasivni fond stručne i znanstvene literature evakuirat ćemo na naš odsjek Učiteljskog fakulteta u Čakovcu. Preostali dio aktivnog fonda potreban za pokrivanje studijskih programa zadržat ćemo u Petrinji. Nalazimo se u knjižnici Odsjeka Učiteljskog fakulteta u Petrinji. U tijeku je volonterska akcija spašavanja knjižnične građe, odnosno najvrednijeg fonda zbirke do 1945. godine. Građa koja je u postupku sada čišćenja i razvrstavanja nalazila se u vitrini koja je stradala u potresu. I sad ćemo pregledati stanje građe, počistiti u svakom slučaju jer vidimo da je građa što od krhotina stakla, što od prašine onečišćena. U postupku onda slijedi popisivanje te građe, pakiranje u kutije. Oštećenu građu ćemo dodatno zaštititi zaštitnim ovicima od beskiselinskog verge papira koji se koristi u konzervatorske svrhe. U akciji spašavanja knjižnične građe sudjeluju stručnjaci koji se bave zaštitom građe. To su konzervatori i restauratori, diplomirani knjižničar i arhivistice dokumentaristice koja će dokumentirati tijek radova. Osim stručnjaka sa zaštite, ovdje sudjeluju kolegice knjižničarke, voditeljice knjižnice koje će popisivati građu, sudjeluju vatrogasci i civilna zaštita. Ja sam restaurator majstor. Čim sam čula za ovu akciju volontiranja i odlaska u Petrinju, pomoći ovoj knjižnici, odazvala sam se i smatram da je to moja dužnost i dapače privilegija da mogu doći pomoći. U principu je moj zadatak bila i procjena ove građe. Znači, došla sam tu procijeniti, vidjeti u kakvom je stanju. Ono što još mogu pomoći, mogu educirati ljude koji će dalje nastaviti raditi ovaj posao, jer posla će biti i tu sam dati svoj još doprinos onome što znam, a to je preventivna zaštita, kulturne baštine, pomoći knjižnici i gradu Petrinji. Nakon što zapakiramo knjige i popišemo, građa će se transportirati u Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu gdje će biti privremeno pohranjena dok se ne obnovi zgrada fakulteta, a tako i prostor ove knjižnice.
Odmah nakon ovih rizičnih događanja tijekom 2020. godine, a pritom mislimo i na pandemiju COVID i na potres prvi u proljeće prošle godine, a zatim i krajem godine na Banovini i ponovno u Zagrebu i u okolici, Nacionalna i sveučilišna knjižnica uključila se na više načina u pomoć knjižnicama koje su stradale ili koje osjećaju posljedice ovih rizičnih situacija. Naš Hrvatski zavod za knjižničarstvo i Odjel zaštite i pohrane proizveli su niz smjernica koje su uputili u knjižnice svih vrsta kako postupati s građom da se zaštiti u ovim uvjetima i naravno kako razvijati usluge da se zaštite ljudi. Na drugi način se uključujemo vrlo rado u pomoć onim knjižnicama koje imaju neku građu koja može biti kulturno dobro, dakle predmnijevamo da bi bilo kulturno dobro ili jest kulturno dobro ili je stara i vrijedna građa, takvu spremamo u spremištima nacionalne i sveučilišne knjižnice, dakle pomažemo knjižnicama da kad se jednog dana vrate u obnovljene prostore da građu dobiju natrag uređenu, sređenu, očuvanu i sačuvanu za buduća vremena. Sve knjige smo smjestili u suhi prostor privremenog spremišta u kojem vladaju optimalni uvjeti pohrane. Vrijednosti relativne vlažnosti zraka kreću se od 45 do 47%, a temperature zraka, zidova, podova oko 18 stupnjeva Celzijusa. I dalje ćemo nastaviti pratiti mikroklimatske uvjete u spremištu kao i samo stanje građe. Knjige koje su u lošijem stanju i s težim oštećenjima podvrgavaju se postupcima konzervacije i restauracije. Od ravnanja iskrivljenih korica i knjižnog bloka do restauracije cijelog knjižnog bloka i izrade novog uveza i novih korica. Oštećena građa iz fonda naše knjižnice restaurirat će se u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu, a po povratku u obnovljeni prostor bit će smještena u nove ormare primjerene za čuvanje ovakve vrste građe, te će se osigurati optimalni uvjeti za njezinu pohranu.